Portal gradonačelnik.hr napravio je istraživanje o tome koliko za svoje bebe izdvajaju hrvatski gradovi. Nažalost, u top 10 nema ni jednog grada iz Karlovačke županije. Od nama najbližih odlično stoji Jastrebarsko koje je na četvrtom mjestu. Grad koji najviše izdvaja za bebe je Sinj. Za prvo dijete Sinjani dobivaju 3000 kuna, a za svako sljedeće iznos se povećava za 1000 kuna. U top 10 po najvišim naknadama ulaze još Vis, Vrbovsko, Vrlika, Supetar, Novalja, Gospić, Komiža, Opatija i Jastrebarsko. Sinj je, osim po visini naknade, prvi i po udjelu ove stavke u odnosu na cjelokupni gradski proračun. Gledano na ovaj način, Jastrebarsko je četvrti grad na ljestvici s nešto više od 1% udjela izdvajanja za bebe u proračunu. Pa, mislim da je godišnje u proračunu negdje između 500 i 600 tisuća. Imamo 150-160 novorođenih beba. Imamo povećanje broja trećeg i četvrtog rođene djeteta u obitelji, što me posebno veseli. Tako da, evo, demografska politika u Jaski očito dobra. A naknade za bebe su 2500 kuna za prvo i drugo, a 6500 za treće i svako sljedeće dijete. S ovakvom demografskom praksom Jastrebarsko nastavlja i iduće godine. I unatoč ovim najavljenim smanjenjima proračuna, kad smo i radili rezove, ne diramo djecu, ne diramo umirovljenike, ne diramo neke ugrožene skupine i mislim da, eto, izdržat ćemo iako će biti teško. Što se pak tiče gradova u Karlovačkoj županiji, niti jedan od njih 5 nije se našao na ovom popisu. U Karlovcu naknada za novorođenčad iznosi 1000 kuna, bez obzira je li riječ o prvom ili trećem djetetu, a za to je ove godine u proračunu bilo osigurano 450 tisuća kuna ili 0,21% udjela u ukupnim proračunskim rashodima. Za iduću godinu za ovu je namjenu planirano 400 tisuća kuna, što je 10% manje nego u 2016.